Evo me na Krku. U malo mjesto koje se zove Kras. Ovo je crkva Svetog Ante Padovanskoga. Crkva je lijepa. A još nešto ima interesantno, to ću vam sad pokazati ovdje, preko puta crkve. Pazite, hrvatski stijeg, zastava. Ajde malo, vjetrić otvori je, da je malo, evo, da je snimimo, gledaj, milina, Kras, hrvatska zastava, otok Krk, Bono i njegov bicikl.